Ove godine, unatoč problemima sa korona krizom, uspjeli smo kupiti veliki broj gospodarstvenika koji su se uključili u treće gospodarske igre, koje su već postale brend, da bi napravili led rasvjetu na samom igralištu. Znači, u dvije godine smo uspjeli kompletno urediti igralište i ove godine uz pomoć gospodarstvenika grada Rijeke kroz riječki program lokalnog partnerstva i Primorsko-goransku županiju uspjeli smo dovršiti započeto. Nadamo se da ćemo i četvrte gospodarske igre napraviti u normalnim okolnostima i da će biti još kvalitetnije. Nakon natjecateljskog dijela, u drugom dijelu zabavnog programa, naš voditelj, bloger Krule, će nas uvesti u taj drugi dio programa, gdje će zabavni dio uz muzički program imati duo Branko i Davor, a nakon toga ćemo imati jedan zabavni muzički kviz, kvizalište, gdje očekujemo da će biti veliki odaziv ljudi, samih ljudi i gospodarstvenika.